Jedno duži, doista duži pitanje u kojem jedna naša sestra kaže da imala problema sa rijalukom, imala je problema sa glumom, dokazivanjem, pokazivanjem i tako dalje. Do te mjere da je to otišlo, znači da ima velikih, ima velikih posljedica u svome životu, da više bukvalno i ne zna kada živi taj stvarni život a, a i kada se kada se dokazuje i pokazuje ljudima, svakako da to šetan koristi prilikom činjenja razno raznih ibadeta, pa su joj određeni učači ruke kazali da ona u ovom momentu sada ne bi trebala da uči šerijatsko znanje, kako i šetan kroz to šerijatsko znanje ne bi napadao. Isto tako ima dosta ima dosta vesvisa kada je u pitanju obavljanje abdesta, da li treba ponavljati abdest ili ne. Mi smo više puta govorili kada su u pitanju vesese, do šetanska da čovjek ne treba, najbolje je to ignorisati apsolutno i nikada ponavljati i badete. Osoba koja je došla do kraja abdesta nikada ne treba ponavljati ponovo abdest. Osoba koja je završila namaz nikada ne treba ponavljati, nikada ne treba ponavljati namaz. Tako kada je u pitanju ponavljanje ibadeta nikada, apsolutno Ignorisan. Kada je u pitanju e, šerijetska naobrazba, ja ne vidim ništa sporno u, to, u tome da osoba koja ima problema sa Rijalukom da istražuje šerijetske znanosti koje su je potrebe da uči o Allahu subhanu wa ta'ala, da uči šerijetsko znanje kako bi taj Rijaluk izbacila i kako bi ga savladala. Svakako da ne čita o onim stvarima e, o, o sihru, da ne čita o tim... E, hajde da kažemo, stvarima koje mogu e, jednostavno insanu o vesvesama, e, o džinima, o šetajima, te stvari insana mogu nekada i zapetljati. Ali klasično šerijetsko znanje, znanje o Allahu, znači sunet Božjih poslanika, ne vidim uopšte e, ništa sporno da osoba ako osjeti potrebu, kao što je došlo u pitanju, da osjeti potrebu, da treba da uči kako bi te stvari znala, e, i kako da ih e, prevaziđe svakako da ne vidim ništa sporno u tome ako bog da da nastavi sa slušanjem predavanja čitanjem knjiga kako bi to ako bog da prevazišla